Poštovani gledatelji, dobro večer, ja sam Tomislav Petrić. Dobro večer, ja sam Mirna Kaparić, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Znanstvenim skupom u Zagrebu obilježena 100. godišnjica rođenja prvog hrvatskog predsjednika. Zaprešićki roditelji od sada mogu upisati svoju djecu u vrtić na portalu e-građani. Djelatnici DM-a uredili okoliš koji krasi dom za djecu u dvorcu u Laduću. U bolnici Zabok otvorena izložba Sestrinstvo jučer, danas, sutra. U Zagrebu je znanstvenim skupom obilježena 100. godina od rođenja doktora Franje Tuđmana. Sudionici su analizirali ulogu i put prvog hrvatskog predsjednika u stvaranju Hrvatske države. Povodom 100. obljetnice rođenja utemeljitelja Hrvatske države doktora Franje Tuđmana održana je svečana tribina. Na skupu se analizirao politički put koji je Hrvatska prošla s njim. Od kasnih 80. godina stvaranja države, njenog oslobođenja, pa sve do 100. obljetnice. Problem hrvatskog naroda je taj da do Franje Tuđmana nikada nije imao svoju državu. Osim jedno kratko vrijeme u ratnim uvjetima Drugog svjetskog rata, što se ne može ni računati da je funkcioniralo kao država jer nije bila mirnodopska. Franjo Tuđman je taj koji je podigao svijest hrvatskog naroda i koji mu je rekao: ako imaš svoju državu, onda odlučuješ o svojoj sudbini. Franjo Tuđman je najveći Hrvat u povijesti Hrvata, znači predsjednik svih Hrvata, kako domovinske, tako i iseljene Hrvatske. Franjo Tuđman je ostvario 900-ljetni san sveukupnog hrvatskog naroda, pomirio je domovinsku iseljenu Hrvatsku, pomirio je sinove ustaša, potomke partizana i to, i ostvario taj jedan zajednički cilj. Bez te pomirbe ne bilo Hrvatske države. A što nam je još danas ostalo od tuđmanizma? Tuđmanizam je definiran prije svega sa domoljubljem i suverenitetom. Svaka njegova odluka, svaka njegova misao je išla za tim da napravi korist za hrvatsku državu i hrvatski narod. Nažalost, poslije njega narod nije nastavio birati slijednike Tuđmanove politike, nego se okrenuo Tuđmanovim političkim protivnicima. Je li se moglo išto napraviti i utjecati na narod da se politika doktora Franje Tuđmana nastavi i nakon njegove smrti? Bojim se da nismo mogli ništa. Ja sam postao pesimista onog trenutka kad sam čuo da prve demokratske izbore zapravo nismo dobili. Jer na stranu pobjednika antikomunističke politike HDZ-a drugo jutro je prešlo 98.000 bivših članova partije. Kad čitam danas ili ono vrijeme koliko je udbaša prešlo na stranu HDZ-a i Tuđmana, ne iz ideologije i vjere i želje za Hrvatskom, nego da obrane svoju golu kožu. Teško je reći da li će se Hrvatska vratiti na ono što je bilo 91. pa do kraja Hrvatskog domovinskog rata. Naime, nas Hrvate izgleda jedino nepravda, jedino recimo nekakva agresija ili ne znam što bi se moglo dogoditi da nas ponovno ujedini. Naglašavala se također uloga medija. Je li mediji kreiraju razvoj društva? Jesu li mediji zaslužni za to da nakon 2000. godine dolazi do bitnih promjena? Mediji su i dio onoga, dio te negativne atmosfere koja se stvorila i prema prvom hrvatskom predsjedniku, ali i prema hrvatskim braniteljima. Dakle, jedan dobar dio medija se okrenuo protiv Hrvatske države, protiv Franje Tuđmana. Oni ističu neke svoje vrijednosti koje i nisu vrijednosti, a to vam manje više rade oni koji nisu sudjelovali u Domovinskom ratu. Kakav je dr. Tuđman bio u svom privatnom životu? Franjo Tuđman je imao jedan život. I to bi možda moglo izgledati da je živio siromašno. Jer ljudi koji tako škrto podijele svijet oko sebe, onda žive siromašno. Obično su usamljeni, nemaju prijatelja, tako da. Franjo Tuđman nije mogao živjeti bez prijatelja. To je bila njegova najljepša osobina.
i nikad ih nije nikad ga nije napustilo ta potreba da ih potiče i da im kaže Hrvatska je naša zajednička. Što se tiče osobe predsjednika Tuđmana, ja bih istaknuo nešto što uopće niko ne govori, da su njemu ljudski životi naših i branitelja i civila bili najvažnija stvar i on zato se bio odlučio na mirnu integraciju ako uspije, jer je želio štediti ljudske živote. I ako primijetite, svi koji su bili u našoj gardi, rezervni sastav MUP-a, bili su dragovoljci. Znači, mi smo iz ideala bili dragovoljci i liječnici i svi drugi ljudi u Hrvatskoj. Drugo, on je bio osjećajan čovjek. U čast stote obljetnice rođenja prvog hrvatskog predsjednika pustit će se u optjecaj nova poštanska marka. Motivi izdavanja su portret doktora Franje Tuđmana i zastava Republike Hrvatske. Grad Zaprešić roditeljima je pojednostavio upis djece u vrtiće. Korištenjem usluge e-upisi, koja je dostupna na portalu e-građani, roditelji zahtjeve za upis mogu podnijeti do 20. svibnja. Na mrežnim stranicama i oglasnim pločama gradskih dječjih vrtića Maslačak i Vrtuljak te grada Zaprešića objavljene su obavijesti o upisu djece u novu pedagošku godinu koja počinje 1. rujna 2022. godine. Kako bi se roditeljima pojednostavio upis, grad je omogućio korištenje usluge e-upisi, koja je dostupna na portalu e-građanin. Ova usluga omogućuje roditelju da iz svog doma podnese zahtjev za upis djeteta u dječji vrtić, a osim toga omogućuje mu i automatsko preuzimanje i prelaganje dokumenata koji su dostupni u raspoloživim bazama podataka na portalu e-građani. Zahtjev za upis djeteta podnosi se isključivo u elektroničkom obliku kada je riječ o ostvarivanju onih redovitih ili posebnih 10-satnih programa. Od posebnih programa gradski dječji vrtići nude program katoličkog vjerskog odgoja i program ranog učenja stranih jezika engleskog i njemačkog, dok se za ostvarivanje programa predškole zahtjevi podnose kao i do sada u papirnatom obliku dostavom potrebne dokumentacije na adresu dječjeg vrtića Maslačak u kojem se i planira provoditi ovaj program u narednoj pedagoškoj godini. Za podnošenje zahtjeva u elektroničkom obliku roditelj treba posjedovati elektroničku osobnu iskaznicu ili certifikat financijske agencije, a može biti i neka druga odgovarajuća vjerodajnica značajne ili visoke razine sigurnosti. Molimo roditelje da prije kreiranja zahtjeva pročitaju korisničke upute za roditelje koje su isto tako dostupne na mrežnim stranicama gradskih dječjih vrtića grada Zaprešića i prikupe dokumentaciju koju je potrebno priložiti uz obrazac zahtjeva. Zahtjeve za upis roditelji mogu podnijeti u razdoblju od 12. do 20. svibnja, a po završetku samog postupka dječji vrtići objavit će rezultate. Planirani dan za objavu rezultata je 6. lipnja. Oko Doma za djecu u Laduću priređena je volonterska akcija korporativnog volontiranja. Djelatnici DM-a uredili su okoliš koji krasi tamošnji dvorac, odnosno dom, kosila se trava, pljevio ružičnjak te odrađeni ostali slični poslovi koji su bili potrebni. Djelatnici DM-a uredili su predio oko dvorca u Laduću, odnosno Doma za djecu. Čistile su se kanalice, travnjak je uređen, a korov u vrtu odstranjen. Volontiram već nekoliko godina. Uvijek se volimo odazvati sličnim akcijama i radi društva, a i najviše radi pomoći onima kojima je potrebno. Još je ovo jedna vrlo vrijedna akcija uz već stare dobrovoljne znance. Pomoć je uvijek dobrodošla. Svakako, svake godine nekako budemo bogatiji za pomoć, druženje, za jednu plemenitu akciju koja stvarno pomogne i djeci i zaposlenicima.
Nakon što su se svi okupili kod dvorca, poslovi su polako raspodijeljeni. Akcija je trajala cijelog dana. Ona je u stvari u sklopu jedne puno veće akcije koja se događa na nivou cijele Republike Hrvatske, a to je Hrvatska volontira. Akcije uređenja okoliša dvorca održane su već više puta. Ekipa je uhodana i zna se gdje što ide i tko što radi. Sjajna ekipa iz DM-a već dugi niz godina volontira, međutim mi s njima imamo suradnju od prošle godine kada smo mi prvi put preko lokalnog volonterskog centra u stvari pokrenuli korporativno volontiranje u zajednici i evo iznimno smo zadovoljni i namjeravamo tu tradiciju nastaviti i dalje i s njima i s nekim drugim korporacijama koje nam se već sad javljaju da su i oni zainteresirani. Nema problema, sve što treba napravit ćemo. Dom za djecu u Laduću i Centar za mlade Zaprešić već surađuju i na nizu drugih projekata. Kroz radionice preko praznika, zaista preko ljeta, proljeća, zimskog raspusta, zaista vodimo djecu tamo. Manji broj djece ostaje preko praznika, ali je lijepo im organizirati nešto, a mi obje ručke to prihvatimo što nam CEZAM ponudi. Zajednica je još jedanput pokazala da ima sluha za djecu bez roditelja ili odgovarajuće skrbi. Vrijedni ljudi primili su se posla, a sada s veseljem čekaju sljedeću dobrovoljnu akciju. Povodom Međunarodnog dana medicinskih sestara u bolnici Zabok otvorena izložba učeničkih radova Sestrinstvo jučer, danas, sutra. Radove su napravili učenici Srednje škole Bedekovčina koji se obrazuju za zanimanje medicinske sestre, odnosno medicinskog tehničara opće njege. Učenici medicinskog učilišta Srednje škole Bedekovčina iz umjetničkog ugla pokazali su kako oni vide povijest, sadašnjost i budućnost sestrinstva izloživši svoje radove u Općoj bolnici Zabok povodom Međunarodnog dana sestrinstva. Danas evo uz pomoć Srednje škole Bedekovčine organizirana izložba učeničkih radova vezana uz temu sestrinstvo jučer, danas i sutra. Dakle, povijesne ličnosti iz svijeta sestrinstva, iz znači prošlosti, sadašnjosti, gdje se nalazimo, odnosno gdje nas učenici vide za sljedećih 5, 10, 20, 50 godina. Evo. Znači, mi tu želimo predstaviti povijest sestrinstva i zbog tog razloga smo se obukle u ove uniforme, a one su se nosile do kraja negdje 80-ih godina. Srednja škola Bedekovčina surađuje s Općom bolnicom Zabok od samih početaka školovanja medicinskih sestara koje je krenulo 1992. godine. Srednja škola Bedekovčina već 30. godina školuje učenike u zanimanju medicinska sestra, medicinski tehničar opće njege, također i fizioterapeutske tehničare. U početku smo imali po dva razreda medicinskih sestara, sada imamo svake godine upisujemo po jedan razred medicinskih sestara. I evo, pre zadnje dvije godine upisujemo 28 učenika, odnosno učenica u ovo zanimanje, s obzirom da je i potreba za sestrama u našem zdravstvenom sustavu povećana, a i interes učenika je također veliki. Iskreno, meni se od uvijek sviđa to zanimanje. Još ko mala sam se uvijek igrala medicinske sestre i doktora i od uvijek stvarno me jako zanima medicina i ono, ja sam već znala doslovno u petom osnovne da želim upisati medicinsko. Ja volim jako djecu. I htjela bi raditi recimo na pedijatriji ili na nekom odjelu gdje sam u kontaktu s djecom. S traženjem posla neće biti problema jer zbog velikog manjka radnika medicinske sestre po završetku srednjoškolskog obrazovanja mogu istog trena nastaviti svoj posao u zdravstvenim ustanovama. A do prije 5 godina smo mogli birati, a danas nažalost ne možemo dobiti medicinsku sestaru. Nama su potrebe u ovom trenutku jako velike. Maltene da ih danas zaposlimo 10-20 ne bi bilo dovoljno. I tu zapravo se dolazi do iscrpljivanja osoblja, što traje već cijelo ovo vrijeme, pa onda godišnji odmori, pa ljudi idu na bolovanja. Mi smo u prvom mjesecu zbog COVID-a imali 50 medicinskih sestara na bolovanju. Samo zbog COVID-a, ne računajući ova dugotrajna bolovanja. I to je sigurno jedan posebna težina se daje tome u organizaciji posla i zato prije svega moram se zahvaliti našim sestrama i tehničarima Opće bolnice Zabok i bolnice Hrvatskih veterana. To je zapravo zanimanje koje je isto tako i veoma teško ili zahtjevno, jer raditi s ljudima je teško, a raditi s bolesnim ljudima je zapravo najteže.
i u jednom timu medicinskom, i kod donošenja dijagnoza, i kod liječenja, i kod rehabilitacije, izuzetno je važno da postoji osoba koja vodi pacijenta, koja upućuje pacijenta, koja savjetuje pacijenta, koja upućuje pacijentu lijepu riječ i koja možda ima nešto malo više vremena od liječnika, doktora, i to je izuzetno važno. Zamjenica župana za kraj čestitala Dan sestrinstva svim medicinskim sestrama i tehničarima s područja Krapinsko-zagorske županije koji kroz svoj životni poziv pokazuju u prvom redu humanost te predanost poslu. Blago Jadranskog podmorja naziv je putujuće izložbe koja je sada održana i u osnovnoj školi Ljubo Babić u Jastrebarskom. Učenici su tako doživjeli koliko je bogatstvo našeg podmorja, ali i koliko je more osjetljivo. Učenici osnovne škole Ljubo Babić iz Jastrebarskog na izložbi u svojoj školi upoznali su 225 organizama i uvidjeli koliko štetimo nekim vrstama. Periska je jedna od onih koja je pred izumiranjem, a to zna i učenik Vigo iz Jastrebarskog. Da se ne smiju dirat uopće, da se ne smiju otvarat pogotovo. Poput periske, za koju znamo da je izrazito zaštićena, također i ugrožena, nju smo dobili od biologa sa PMF-a s kojima smo zapravo surađivali na stručnoj komponenti ove izložbe. Tako da od svuda pomalo, ali ja bih rekla da većinu ovih eksponata koje možete vidjeti su meni i srcu prirasli jer sam ih sama izranjala. Edukativna je ovo i jedinstvena izložba o blagu Jadranskog podmorja smještena u autobusu. Bila je jako zanimljiva, sviđaju mi se ove školjke i puževi, ovi rakovi, jastozi. Ovaj projekt podržava i Zagrebačka županija u nadi da će obići što više škola i senzibilizirati djecu da čuvaju svoju budućnost i bogatstvo. Meni je izuzetno drago da sam danas mogao pogledati ovu izložbu, ovaj autobus muzej. Ja bih čestitao mladoj Doris na ovako jednoj ideji. Jedno što mogu reći da će Zagrebačka županija odgovoriti na ono što je ona na neki način tražila, da ćemo se ovih dana naći i vidjeti kako da ovu izložbu vidi što više djece u Zagrebačkoj županiji. Ideja je bila moja, upravo iz razloga što sam ja od, da tako kažem, najmlađih dana veliki ljubitelj mora i svih tih organizama koje imamo u stvarno jako bogatom našem podmorju. I potaknulo me zapravo to što smatram da se kroz neku, kroz neki učenje predmeta u školi jako malo pridaje pažnje upravo svim ovim organizmima koje mi imamo u autobusu. Imamo ih čak 225 i 65 vrsti i mislim da je to stvarno jako važno za svakog novog učenika i za nove naraštaje, ako ne samo zbog toga da vide koliko je naše podmorje prelijepo i bogato, onda zbog toga da naučimo koliko nam je očuvanje same bioraznolikosti važno. Bili su ovo učenici još jedne škole u Zagrebačkoj županiji koji su obišli ovu izložbu. Umjesto s putnicima na Jaskansko parkiralište osnovne škole stigao je autobus s mnoštvom eksponata. Jako nam je drago da je ova izložba posjetila danas našu školu, pogotovo jer je autorica izložbe naša učenica. Nakon ovog pandemijskog vremena sretni smo za svaku aktivnost koja se pruža djeci, jer su djeca stvarno dvije godine bila zakinuta za niz aktivnosti koje inače čine život škole. Ono što bih još rekla da smo mi i ekoškola, pa nam je ova tematika izuzetno važna i značajna, a isto tako na ovaj način uštedjeli smo i vrijeme i novac, jer jako velik broj učenika je imao mogućnost posjetiti ovu izložbu, pošto je ona u dvorištu škole. I kao što vidite, djeca zainteresirano, razred po razred, dolaze i educiraju se o blagu hrvatskog Jadrana, koje je stvarno bogato, veliko i izuzetno značajno. Izložbu je obišla i zamjenica gradonačelnika. Kao što je naša autorica ovog projekta rekla da je presretna što se nalazi ispred škole u kojoj ona pohađala, ja mogu ponoviti riječi, ali ih i dopuniti. Ja sam zaista sretna što sam ispred škole u kojoj sam ja pohađala, što sam ispred škole u kojoj sam radila 10 godina i što je upravo tema moje područje. Inače sam profesor biologije pa mogu reći koja je vrijednost ovakvog projekta. Evo za naše mališane, našu djecu, naše osnovnoškolce koji su relativno daleko od mora i ne susreću se svakodnevno sa florom i faunom morskog kraja, ovo je zaista dodana vrijednost i sigurno nešto što će im pomoći da kvalitetnije, puno bolje i sa puno jačim ostatkom upamćenja u svoje
ove morske sadržaje. Evo, ja sam se kao profesorica zaista susrela sa problemima kako im približiti neke organizme, a ovo je jedan način koji to eto prevladava i pozdravljam ovu inicijativu i evo želim da ovaj autobus proputuje prvenstveno kontinentalnu Hrvatsku jer na moru je to onda puno lakše. U autobusu su izložene ljušture jadranskih školjkaša i puževa, oklopi rakova te skeleti spužava, koralja i bodljikaša. Ja sam većinu organizama izronila, kažem već i u nekim puno mlađim danima, pogotovo zato što sada često me pitaju ljudi kad zaronim, već je vidljivo koliko je more siromašnije nego što je recimo bilo prije 10 godina. U školama stoga uče o održavanju mora i što se u njega uopće smije bacati. Smije se bacati samo hrana za ribe i još neke stvari, crvi i to, ali smeće i takve stvari se ne smiju bacati. I smiju se bacati ljudi. Izložba je spremna za obilazak škola diljem Hrvatske. Planovi za dalje, ja se stvarno nadam da će sada krenuti onako jedan val posjeta na škole. Ako ne sada, već smo na kraju školske godine, ja bih voljela već i da počnemo sa proljećem, ali eto na jesen ja se nadam da svi koji nas čekaju i koji nas zapravo zovu su ovo vrijeme sa svih krajeva Hrvatske, da ćemo napokon ispuniti i njihovu želju i posjetiti ih u školama. Izložba je ovo koju je Zagrebačka županija darovala učenicima Jaskanske osnovne škole. Uz njih izložbu su ove godine pogledali učenici osnovne škole Vladimir Deščak i osnovne škole Đure Deželića u Ivanićgradu, a prošle školske godine učenici osnovne škole Slavka Kolara u Kravarskom, osnovne škole Ivan Benković u Dugom Selu i osnovne škole Pavao Belas. U prostorijama Zaprešićkog ogranka Matice Hrvatske otvorena je prva samostalna izložba Alena Kasumovića. Alen je na umjetničkoj sceni prisutan dug niz godina u raznim medijima, a između ostalog je prvi akademski slikar ustima. Alen Kasumović do sada je izlagao širom svijeta, čak i u Americi, a njegova trenutna izložba u Zaprešićkom ogranku Matice Hrvatske prva mu je samostalna izložba u Zaprešiću. Alenova su djela jaka i upečatljiva i za one koji ga ne poznaju. Stvarno mi je drago i zaista mi je ovo posebna izložba, baš iz tog razloga što mi je ovo i prva samostalna izložba i kao slikaru, ja sam do sada izlagao kao fotograf i prvo u mom gradu, u Zaprešiću, tako da mi je ovo to posebno drago. I još s time što sam bio i prvi ovdje u programu nove ravnateljice, tako da mi je, imao sam danas, ovako, dosta smo tih prvih puta probili danas. Da, vatrano krišenje, da. Izložbu valja posjetiti i ako niste ljubitelj slikarstva, jer Alenove slike ostavljaju dojam na prvu, a i poslije. Ovom izložbom svoj mandat počela je nova predsjednica Zaprešićke matice. Zbilje je bilo veličanstveno, prekrasno je, bilo večeras ovdje, bili su zapravo mali ovi naši zidovi i matice, ne samo za Alenove slike koje su velikog formata, nego baš za sve one koji su došli pogledati ove slike i došli su na samo otvorenje. Onima koji kažu da nešto ne mogu, Alen probija granice i pokazuje da je sve moguće. I da se radi o potpunom nestručnjaku, osjetio bi jak dojam njegovih slika, kojim se autor koristi da bi se približio publici. Slike su snažne, a i bave se, mislim, snažnom tematikom. Pitanje općenito invaliditeta, identiteta, generalno ovako inače jedna jako snažna, jaka tema, koje možda, rekao bih, ne posvećamo i toliko pažnje danas više. Više iz tog nekog razloga što nekako, kao da izbjegavamo taj nekakav integritet, odgovornost, nekako dosta danas ljudi teže ka tome da bježe od toga, što, ne znam, nije dobro, jel, kako kome odgovara, ali evo, tako da jesu, bave se snažnom tematikom i snažnom temom i dosta ovako osobne tematike, tako da evo, svjestan sam da su slike dosta snažne i da mogu iz prve možda izazvati nekakve neugodne dojmove ili nekako čovjek nekako se pokušava odmaknuti od toga svega, koliko je intenzivno, ali nekako na neki način opet mislim da i kao dužnost umjetnika nekako je na meni da zapravo osvijetlim neke teme ili nešto što je zapravo kao društvo trebamo pogledati i trebamo obraćati pažnju na to bez obzira želimo to ili ne želimo. Nekako upit u ono što je u mraku, kada se to i otkrije, to je nešto
opet to postaje jasnije i čovjek drugačije može to i prihvatiti i nositi se sa time, ali čim nešto stavimo na svjetlo. Općenito u stvaranju, Alen se nastoji prilagoditi svojem polazišnom motivu koji onda sam nameće mediji u kojemu će umjetnik raditi. Bila to fotografija ili slika, prema Obama medijima ga i jednaku ljubav. Srećko Blažičko, poznat kao autor pjesama i pjevač, ovog puta napisao je prozno djelo koje je jedno veliko iznenađenje za okolinu. Knjiga je nastajala iz Srećkovih promišljanja na putu kroz život. Promocija knjige Srećka Blažička, nove misli, nova stvarnost, održana je u Zaboku. Poznat kao pjesnik, ovog puta objavio je prozno filozofsko djelo. Pa Zagorcima to je jako dobro poznato, kada velim, pa Zagorci su sami po sebi po filozofiji, ne. Ja promišljam ljudske misli, na koji način te misli nastaju, što se iz njih razvija, kakvi su putevi kojima se te misli razvijaju, kako je vrijeme u kojem se one razvijaju i što na svom kraju donose. Nove misli, nova stvarnost je naslov knjige, što znači da svaka misao donosi i novu stvarnost. Knjiga je nastajala dugi niz godina, a sve su to Srećkova promišljanja na temelju onoga što je proživio. Malo smo dobili jednu novu dimenziju u djelovanju Srećka Blažička nakon prve dvije knjige poezije, kako kajkavske, tako štokavske. Sad se Srećko Blažičko javlja sa proznim jednim dijelom u kojem elaborira svoje razmišljanje o životu, ljubavi, prolaznosti, znači svemu onome što čovjeka obuzima, što ga muči, s čim se hrva tijekom svakdašnjeg mučnog života. O knjizi se može govoriti iz dva aspekta. S aspekta knjige kao kulturnog dobra, ali i o tome što je pisac zapravo htio reći. Kada je u pitanju ovaj prvi aspekt, rekao bi to da svaka knjiga, svako djelo kulturno, bilo materijalne kulture, bilo duhovne kulture, je vrlo važno za svaki narod. To je, narod se prepoznaje ili prema svojoj nekakvoj brojnosti, veličini ili prema djelima koja ostavlja iza sebe u riznici ovoga bogatstva materijalne kulture čitavog čovječanstva. Mi se ne možemo podičiti možda po broju, po veličini naroda, ali se možemo podičiti po mnogim brojnim dijelima koja naši stvaraoci ostavljaju u riznici čitavog čovječanstva. Nadam se da će mu doista ovo biti ne samo jedan novi vjetar u leđa, nego će mu biti i daljni poticaj za još kvalitetnu ekspresiju njega, kao što ste rekli, i jednog literarnog autora, ali i jednog vrsnog vokalnog interpretatora koji i svoje pjesme, a i pjesme drugih autora vrlo kvalitetno interpretira, čime daje jednu novu dimenziju svojem tom umjetničkom izričaju. Knjigu su zajednički objavili Hrvatska udruga Muži Zagorskog srca i Kulturni centar Klanjec. Ulomke iz knjige čitala je Snježana Horvatin, a u glazbenom programu nastupali su Igor Siročić i sam Srećko Blažičko. Juniorska momčad Sudle Laduć plasirala se u finale Kupa nogometnog središta Zaprešić. To su ostvarili uvjerljivom pobjedom na domaćem terenu protiv Pušće. Juniorima Sutle Laduć trebalo je pola sata igre kako bi pronašli put do mreže gostiju iz Pušće. No nakon što su ga pronašli, više se nisu zaustavljali te su ispratili Pušćane s 8 pogodaka. Nitko se nije posebno istaknuo, a u listu strijelaca upisalo se 8 različitih igrača Sutle koji su težili momčadskoj igri. Mučili smo se na početku, još su i gosti su dobro stajali, dobro su igrali fazu obranu. Mi smo promašili neke šanse, 11-terac smo promašili, a onda kad se otvorilo, onda je bilo i lijepih akcija, lijepih poteza. I dečki su ispoštovali ono kad smo se dogovorili prije utakmice. Prvih 30 minuta je bilo, ajmo reći, dobro, ali evo, sad se vidi, mislim da se vidi velika razlika u tim ligama, u kadru koji raspolaže Sutle Laduć. Tako da mislim da sad se vidi koliko što trebamo raditi i evo, ništa, čestitati dečkima Sutle Laduć na pobjedi, to je to, na nama ostaje samo da radimo. Da, prvi pozata još nismo saznali kako da igramo, postavu smo imali, ali nismo saznali kako da igramo, kako da potegnemo.
onda kad smo skužili prvi napad, odmah je za to drugi pa penal, pa onda treći za 3-0, 4-0 i tako smo krenuli. Drugo polovreme pali su, bilo im je vruće vjerojatno isto. I onda smo samo krenuli i počeli zabijati. Možda je iznenađenje ovako visok rezultat, ali kad se uzme u obzir da su petorica juniora sutlala Duč, redoviti starteri u seniorskoj momčadi koja igra četvrtu ligu, jasno je zašto je tako velika razlika bila na kraju susreta. To su klinci, evo mi smo sad prošlo kolo u Rugvici, igrali sa 4 juniora u prvih 11. To su klinci koji dobro napreduju, koji hoće raditi, koji dobro treniraju i ja se nadam da je pred svima njima uz daljni rad jedna svjetla budućnost za ovaj naš niželigaški lokalni nogomet. Možete li danas nekog izdvojiti ili njih više, ko se posebno istakao? Pa bili su odlični svi su bili dobri, evo izdvojio bi možda ove najmlađe. Danas je tu igralo i dosta kadeta, dobro Šimun je kadet, ali on igra za seniore, pa mali Sven Krpić koji je kadet, koji je fenomenalan, drugo poluvreme Vitor Endić koji je ušao isto jako dobro igrao, mali Niko Breznije čak 2006. godište, oni su odigrali jako dobro, a ovi stariji dečki, oni su tu uvijek dobri, konstantni, oni odrade ono što se od njih očekuje bez greške. Dodajmo da će se za titulu osvajača kupa nogometnog središta Zaprešić juniori sutlala Duč boriti protiv Bistre, koja je u drugoj polufinalnoj utakmici s 3:1 svladala BSK Brdovec. Sutra se na području Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje ugodno i toplo vrijeme, pa sredinom dana i vruće. Najprije će biti pretežno sunčano, a onda se očekuje porast na oblake uz mogućnost mjestimične kiše i grmljavine. Temperature će ići do najviših 27 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u Zapadnom dnevniku. Pratite nas i na našem portalu zapad.tv i na našem YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Doviđenja. Doviđenja.